Dobar dan, poštovani gledatelji. Suša, visoke temperature i tuča uzrokovale su velike probleme u poljoprivredi. Klimatske promjene utjecale su i na to da je ove godine sve dozrijelo ranije. Štete su vidljive na svim kulturama od pšenice i kukuruza do voća i povrća. Poljoprivrednici su zabrinuti, ali i građani koji će hranu morati plaćati više. Iako je sredinom srpnja izgledalo kao da će ovo biti dobra godina, rezultati uroda donijeli su veliko razočarenje. Poljoprivreda u Hrvatskoj suočava se s više problema, utjecajem klimatskih promjena, propadanjem uroda, ali nepoštenom trgovačkom praksom koja utječe na profit poljoprivrednika. U hrvatskom slučaju proizvod se otkupljuje ispod cijene proizvodnje. Građani se ne boje da hrana neće biti jer uvijek ju možemo uvesti, što također ide na štetu domaćih proizvođača. A zato nije čudno da sve više njih od proizvodnje i odustaje. Dakle, uroda evo ovih proljetnih koje su se počeli skidati gotovo mjesec i pol dana ranije nek što je to uobičajeno za ovo doba godine, bilježimo značajne smanjene prinose, što znači da će prihodi poljoprivrednika biti značajno smanjeni, da neće moći pokriti troškove, da nisu pokrili troškove ni sa pšenicom koja je imala nekakav urod, gdje je cijena pala dole, čak i oni koji su čekali cijenu nisu htjeli prodati, vidimo tendenciju daljnjeg pada cijene pšenice, a s druge strane vidimo da tržište gotovih proizvoda ima stabilnu cijenu. Sikirevačka čipka i ove godine putuje Hrvatskom i Europom. Jedinstveni motiv s istoka Brodsko-posavske županije, članovi udruge predstavili su na izložbama na Pagu, u Križevcima, Ozlju, te u Sloveniji održali radionicu u Zagrebu. Kruno izloženih događanja bilo je sudjelovanje na prvom svjetskom festivalu čipke u Slovačkoj, koji je održan od 8. do 11. kolovoza. Predstavili su se majstori ove tehnike ručnog rada iz doslovno cijelog svijeta. Među njima, tradicijski motiv iz Sikirevaca izdvojio se svojom ljepotom, no i tehnikom izrade. Sličnost na svim tim festivalima se očituje zapravo u jednoj ljubavi koju svaka čipka pokazuje, odnosno čipkarice koje tamo prezentiraju pokazuju tu ljubav prema čipki. Čipke su različite po pitanju izgleda i tehnike rada i ono što je naša, mogu reći, prednost u odnosu na ostale čipke, to je tehnika rada koja je potpuno drugačija. Uglavnom sve evropske čipke, koliko sam vidio i vani, se rade tehnikom rada na batiće. Naša čipka je šivana čipka koja nastaje radom igle i to je dosta interesantno i posjetiteljima, a i našim prijateljima koje već dugo znamo. Slavonski Brod će u subotu 24. kolovoza ponovo ugostiti ponajbolje hrvatske trkače, bicikliste, plivače, jednom riječju triatlonce. Najavljen je naime drugi poljski triatlon, ujedno i četvrto kolo Hrvatske triatlon lige. Organizaciju potpisuje triatlon klub Mazator, najavljuju da će zbog triatlona biti zatvorena Splavarska ulica, odnosno cesta prema Poloju i cesta pokraj gradskih bazena s istočne strane. I to u petak 23. kolovoza od 18 sati, te cijelu subotu 24. kolovoza do večernjih sati. Poljski triatlon ide drugi puta u povijesti našeg kluba, triatlon kluba Mazator. Ove godine očekujemo oko 250 natjecatelja. Dolaze nam iz svih krajeva Hrvatske, od Zagreba, od Osijeka, od Stubice, od Varaždina, Rijeke. Ja se nadam da će ovaj put i Zadrani doći, Matulji, Pula, tako da evo možemo reći da smo cijelu Hrvatsku pokrili. Dakle, triatlon je inače disciplina koja obuhvaća mnogo disciplina, ali evo kod nas ovdje se radi o četvrtom kolu Hrvatske triatlon lige. Dakle, to je disciplina sprint triatlona, 750 metara plivanja, 20 km bicikla i 5 km trčanja, a u sklopu toga imat ćemo akvatlon za najmlađe, za početnike, za djecu do 11 godina i nakon toga imat ćemo super sprint triatlon za kadete. Oni će plivati 375 metara, 10 km vozi bicikli i 2,5 km trčati. U nogometnom klubu Tomislav iz Donjih Andrijevaca čekaju početak nove treće ligaške sezone u skupini Istok. Podsjetimo, klub je u prošloj sezoni ostvario pravi mali podvig, kao i novi u ligi osvojivši visoko treće mjesto. Pred njima je sada puno teža sezona. Ovog ljeta bilo je nekih promjena u ekipi, stigli su novi igrači, pa se klub čini jednako uspješni kao u prošlogodišnjem prvenstvu. Sada im treba dobar start u novo prvenstvo, a prve dvije utakmice igraju na domaćem terenu. Protivnici su najprije Naški iz Našica, potom i Čepin. Između toga u srijedi utakmica Kupa Hrvatske protiv Sloga iz Borova, koju igraju na svom terenu i ako ju riješe, u svoju korist dolazi im ekipa Rijeke.
Imamo još dovoljno vremena da se pripremimo, da kreće sad taktičko igravanje, malo je ovaj teži dio prošao. I evo imamo prvo kolo Naška, pa srijedu imamo pretkolo Hrvatskog kupa, pa nam dolazi Čepin. Taj tjedan će puno toga pokazati, neće biti lako, ali spremni smo za to. Danas djelomica sunčano, poslije podne su mogući lokalni pljuskovi, vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni i sjeverozapadni. Najviša temperatura do 31 stupanj. Bilo to sve o vijestima. Hvala što ste bili s nama. Budite i u Dnevniku u 20 sati. Do tada, doviđenja.